Već 10 minuta, pa ja sam vas pustio, kako su me zamolili na ulazu, za jutarnji obrok, topli, to ste uzeli. I ovaj, ali smo se dogovorili još neki hladni da će biti, očito ste to preskočili. E, to. To mene, to mene. To koji uzeo vitamine. Tak je. Ovo je respiratorne. Inhalatorne. Da. Dame i gospode, ja vas pozdravljam na tiskovnoj konferenciji Kluba gradskih zastupnika HDZ-a i HSLS-a, koju tradicionalno sazivamo dan uoči sjednice Gradske skupštine grada Zagreba. Kao što znate, sutra je 14. sjednica Gradske skupštine, na kojoj za sada imamo 25 točaka dnevnog reda. Vidjet ćemo sutra hoće li još to ići po hitnome postupku. Što se tiče samih točaka, o njoj tome možemo malo i kasnije. Tu je i predsjednik našeg kluba gradskih zastupnika. Ja bih se danas osvrnuo na tri teme koje su po meni najvažnije trenutno u gradu Zagrebu. To je pod broj jedan osvrt na nedavna događanja što se tiče mjere roditelja odgojitelja. Pod broj dva bi bio kolaps, potpuni kolaps u asfaltiranju zagrebačkih cesta. I pod broj tri menadžerski ugovori u zagrebačkom holdingu i, kao što znate, presuda povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa od prije koji dan. Što se tiče mjere roditelj odgojitelj, naravno da pozdravljamo konačnu odluku Visokog upravnog suda o nezakonitosti izmjena odluke o novčanoj pomoći za roditelja odgojitelja. Na ovakav ishod događaja u pravosudnom smislu mi već upozoravamo jako dugo. Ja ću vas podsjetiti kako je klub gradskih zastupnika HDZ-a prvi još u mjesecu kolovozu ukazao na ovakav mogući scenarij i na ovakav mogući rasplet događaja. Mi smo uistinu bili prvi koji su otvorili tu temu, koji su upozorili da će doći do određenih problema, a kad dođe do određenih problema da će upravo sudski epilog biti ovakav kakav je bio. Želim dodatno istaknuti kako je prvo privremena odluka Visokog upravnog suda u travnju mjesecu, a sada i konačna odluka zapravo spasila gradonačelnika Tomaševića od potpunog kolapsa zagrebačkog vrtićkog sustava. Ja ću vas podsjetiti kako je gotovo 4000 djece ove godine ostalo neupisano. Ako bi se tome pribrojilo još 6000 djece koje bi uslijed ukidanja potencijalne mjere roditelj odgojitelj se ubacila u vrtićki sustav sa pravom prvo upisa, to bi bilo tada gotovo 10000 djece koje bi ove godine ostali bez svoga mjesta u gradskim vrtićima. Tako da još jednom pozdravljamo prvo privremenu, a sada i konačnu odluku Visokog upravnog suda. Ono što smo naglašavali, mjera se mogla ukinuti za nove korisnike, ali nikako retrogradno ukidati za postojeće korisnike, kako i u samoj presudi, ono što znamo, što je zašlo u javnost, piše, bez ikakvih kompenzacijskih mjera i bez ikakvih novih modela što, kako i dalje sa mjerom roditelj odgojitelj. Oni su samo ovdje dokazali, ovdje mislim na vladajući iz platforme Možemo, kako ne znaju kako funkcionira lokalna samouprava i kako nemaju apsolutno nikakvoga osjećaja za bilo građanki i građana grada Zagreba. Neshvatljiva samovolja, neshvatljiva bešćutnost i neshvatljivo nerazmišljanje o posljedicama koje određena odluka može donijeti. Ne shvaćamo također tu nesnošljivost koju gradonačelnik grada Zagreba ima prema višečlanim obiteljima. On očito smatra kako su te obitelji retrogradne, ne uklapaju se u njihov ideološki profil. I, kažem ponovo, pozdravljamo ovakvu odluku Visokog upravnog suda. Što se tiče asfaltiranja i kolapsa asfaltiranja u zagrebačkih cesta, realizacija malih komunalnih aktivnosti u posljednjih 20 godina nikad nije bilo lošija nego je sada. Ovdje ću spomenuti našu najveću gradsku četvrt, to je gradska četvrt Sesvete, koja ima za sad realizaciju, dakle u prvih 6 mjeseci, od svega 2% onoga što se planiralo na početku 2022. godine. Po našim informacijama i u većini ostalih gradskih četvrti situacija nije ništa bolja, nadamo se da situacija u Sesvetama nema veze sa mjerom roditelj-odgojitelj, upravo tamo je bilo najviše
korisnika i nadamo se da se gradonačelnik grada Zagreba na ovaj način ostavljanjem građanki i građana Sesveta u prašini i u neasfaltiranim cestama ne osvećuje njima na određeni način. Najveći razlog neasfaltiranju je zapravo jedan organizacijski kaos u zagrebačkim cestama, te činjenica da novi direktor nije znao na vrijeme osigurati famozni bitumen. Bitumen je inače osnovni sastojak asfalta i da postoji određeni problem u nabavci bitumena saznali smo u veljači ove godine kada je gradonačelnik Tomašević rekao da su svi problemi otklonjeni. Međutim, očito da tome nije bilo tako. Podsjetit ću vas, dosadašnji opskrbivač bitumenom zagrebačkih cesta, dugogodišnji, bila je tvrtka koja se zove, kao što svi znate, INA, koja je povisila svoje cijene zbog trenutnog kretanja cijena na svjetskom tržištu. Grad Zagreb, odnosno Zagrebačke ceste, su raskinuli dugogodišnji ugovor sa INOM, smatrali da će na drugom mjestu nabaviti bitumen po nižoj cijeni. Te cijene su među vremenu otišle u nebo i sada se taj bitumen nabavlja po cijenama koje su otprilike 150% više od onih po kojima se on mogao nabaviti u veljači. Da je tome tako i da bitumena nema, jasno nam govori situacija u kojemu Zagrebačka vodoopskrba i odvodnja, nakon što sanira određene cijevi na zagrebačkim ulicama, rupe, odnosno neasfaltirana područja, ovdje ostaju još mjesecima. To je tako i u Sesvetama, to je tako i na Tuškancu, tome svjedočite svaki dan kad svojim automobilima prolazite preko zagrebačkih cesta, da se u ovim vrućim danima diže jedna velika prašina. Zašto? Zato što se ne asfaltira, a ne asfaltira se zato što asfalta zbog ovoga nedostatka bitumena jednostavno nema. Cijela ova priča jako zvuči slično onoj priči sa nabavkom plina, koju smo također mi bili otvorili početkom ove godine, dakle kada se plin na vrijeme nije nabavljao po određenim cijenama, sada se isto tako bitumen nije nabavljao kada je to trebalo, njegova cijena je sada skočila u nebesa i kao rezultat svega su neasfaltirane zagrebačke ceste. Što se tiče menadžerskih ugovora u zagrebačkom holdingu i povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, puno puta smo naglašavali, ponovo ću reći, mi smo bili ti koji smo otvorili tu temu. Ja vam zahvaljujem medijima što ste tu temu adekvatno i prenijeli, kao i brojne druge teme koje otvaramo u proteklih 6 mjeseci, ako gledamo samo ovu godinu. Dakle, postoje mnogobrojne nelogičnosti u primanjima upravljačke kreme Zagrebačkog holdinga. Nevjerojatno, ali istinito je i situacija od prošle sjednice Gradske skupštine, kada su kolege iz SDP-a gotovo istovjetni prijedlog, a to je da se javno objave svi ugovori i aneksi ugovora rukovodećega zagrebačkog kadra javno objave. To je na prošloj sjednici Gradske skupštine kao prijedlog SDP-a prošlo i mi smo glasovali za to jer želimo transparentnost, ali podsjetit ću vas, gotovo jednak prijedlog kojeg je uputio naš klub zastupnika na prošloj sjednici jednostavno nije prošao. Da bi apsurd bio još i veći, sada su za to glasovali i zastupnici platforme Možemo i jasno predlagatelji i socijaldemokratske zagrebačke partije. Podsjeću vas da je Boris Sesar kao član uprave Zagrebačkog holdinga uz 22.000 kuna neto koje je primao redovnih primanja, primao je određeni paušal u vrijednosti od otprilike 8.800 kuna bruto mjesečno zbog korištenja privatnog automobila u poslovne svrhe. Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa dalo jasno mišljenje upravo jednako onako kako smo i mi upozoravali, odnosno jednako objašnjenje kao i objašnjenje koje smo i mi davali, a to je da gospodin Sesar jednostavno nema pravo na navedenu naknadu u paušalnome iznosu. Dakle, ne može se primati prema određenome pravilniku, a to je pravilnik o načinu i uvjetima korištenja službenih vozila Zagrebačkog holdinga, te korištenju privatnih osobnih vozila u službene svrhe. Prema tom pravilniku, primanje dodatne naknade za poslove obnašanja javne dužnosti gospodina Sesara nije bilo zakonito. Moglo se koristiti na osnovu stvarnog troška korištenja vozila, ali nikako na ovaj način, čiribu čiriba, u obliku određenog paušala, pa sad odvezao on 5 ili 155 km da je iznos paušala jednak. Zanima nas hoće li tko
iz uprave Zagrebačkog holdinga za ovakav nezakoniti čin snositi bilo kakvu odgovornost, a i bit će jako zanimljivo vidjeti ima li još ostalih gospodina Sesara i u Zagrebačkom holdingu i ostalim tvrtkama pod vlasništvom grada Zagreba koji primaju jednake ovakve nelogične paušalne iznose. Sada bih predao riječ našem predsjedniku kluba, nakon toga smo otvoreni za vaša pitanja i, kao što ste rekao, 25 točaka dnevnog reda sutra na Gradskoj skupštini. Ponovno ništa previše važno, ponovo relativno mali broj točaka, ponovno, kao što sam i naglasio na prošloj sjednici Gradske skupštine, dokaz kako se u gradu Zagrebu ništa veliko ne događa, kako je grad Zagreb grad koji stoji i kako platforma Možemo na neki način ili kupuje ili troši vrijeme svih građana grada Zagreba. Hvala vam lijepa. Hvala.